područje opštine Sapna je područje velikih migracija, tako da imamo dosta povratničkih porodica, a imamo i jedan dobar dio porodica koji u posljednje vrijeme odlaze na azil, kao što je Francuska, Švedska i tako dalje. Međutim, koliko opština radi ili općina, nebitno kako ćemo reći, toliko i škola, da probamo da zadržimo taj dio stanovništva na ovim prostorima. Što se tiče menadžmenta škole, učinili smo sve da opremimo škole dosta i učilima i da popravimo znači objekte, da u istinu djeca se osjećaju udobno, da su u toplim prostorijama, da jednostavno zadržimo tu djecu na našim prostorima. Mi u općini Sapna smo svakako svjesni značaja djece i svjesni smo da su djeca u stvari naše najveće bogatstvo i jedan od sigurno naših najvećih potencijala. Zato smo aktivno i maksimalno uključeni, znači, u čitav ovaj proces. Općina kao partner se pokazala dosta dobro, pokušavamo da svaki projekat jednim dijelom finansira općina, jednim dijelom vijeće roditelja, jednim dijelom te nevladne organizacije, tako da smo prošle godine realizovali stvarno dosta projekata, negdje otprilike u visini nekih 100.000 maraka, također smo planirali za narednu školsku godinu, već smo u izradi nekoliko projekata, aplicirali smo na nekoliko mjesta, mislim da će nas opštno uvrstiti u budžet i ove godine, da ćemo pokušati realizovati te projekte i obezbijediti znači djeci da se udobno osjećaju i da probamo da zadržimo djecu na ovim prostorima.